Evo živim u New Yorku gradu. Dobro večer, ja sam opet Afrim Mucici se zovem. Došao sam sa svoj žena Šefika sam došao da napravimo medeni mjesec da idemo. Ali nekako se nismo dobro dogovorili, ona je žena meni rekla New York. Ja sam došao, ja stojim kod New York ovdje, ovaj kako se zove Fried Statue, ali niđe moj Šefika nema. Možda da nije pogrešni let dobila, ali ne znam svaka čast, svaka čast. O te četanone, pa ovo je Bavarija, ovo nije New York. O pube, otišla mi Šefika, moram da tražim svoj Šefika. O te none be. Dobro večer, opet ja, Afrim Mucici. Žena meni je našla u New Yorku, ja njega nisam našao. Ali moja žena je rekla da ćemo se naći u gradu ljubavi, u gradu ljubavi. Ja sam došao zato ovdje u Pariz sam došao. Zato ovdje kad pogledam Sošelize ili kako se zove ona ulica tamo, o te četan pejzan. Ali... o te četan, no ne, pa opet ja ovdje u ovaj Minčen, nikako da iziđem, dva put letim sa avion, opet letim pa sletim, opet u Minčen dođem. Šta je ovo, o te čipčam te izem, gdje sam, ja ne znam, nema ni navigacion ovdje. O te mater, moram idem da tražim svoj Šefika, mater joj, tresno, o te. Šefiko! Opet se ja javljam, tražio sam svoje žena u New Yorku, završio sam u Miđenu Kogadaru. Tražio sam svoje žena u Parizu, završio sam na onaj kako se zove Šošelize u Poljdištrasi, ne znam ne kako se zove. Tražio sam, letio sam i opet sam došao dobro. Našao sam pravi klub, našao sam svoj Šefika ovdje u LEVEL. Ali vidimo se, ne samo pravi klub, već i vi se pravi ovdje. Diaspora 17.2. ovdje u LEVEL od 22 sata sa DJ Miri, DJ Krajno, DJ Djuro, MC Rocki Dzin i Denis. Vidimo se uskoro, bavarija228.de.